Dragi Gospodine, svjedočio si buntovnosti mladosti od samih početaka vremena. Razumiješ roditeljsku tjeskobu i nemoć zbog postupaka svog djeteta. Molim te, pomozi nam da svoju ljutnju i frustraciju pretvorimo u brigu punu ljubavi za naše dijete koje je zalutalo. Pomozi nam da počnemo popravljati naše loše odnose i liječiti naša slomljena srca. Blagoslovi naše dijete i pomozi mu da popravi svoje pogreške. Pomozi i nama, te blagoslovi sve da činimo dobro u Tvoje ime i vrati mir i spokoj u našu obitelj. Amen.